Pozdrav dragi prijatelji, dobrodošli na moj kanal. Ja se zovem Ana i danas pripremamo jedno izvanredno tursko jelo. Kebab sa povrćem iz pećnice. Jako ukusno, sočno, primamljivo, a jeftino i brzo. Potrebno nam je pola kilograma teletine koje ćemo isjeći na kockice. Sitne kockice. Inspirisala me turska kuhinja, koja je prepuna bogata kulinarska destinacija i obožavam tursku kuhinju. Znači, meso siječemo na kockice, koje ćemo poslije marinirati, samo sa uljem, dok ne isiječemo povrće. Ostanite do kraja ovoga videa i nećete poželiti. Napravit ćete ovo savršeno jelo. Oduševiti i vas i vašu porodicu. Ovo jelo isto tako može da se pravi sa janjetinom, sa piletinom, sa govedinom. Ja sam se odlučila za teletinu, pošto je mekana i sočna. Prepuna ukusa. Kada se prožme sa povrćem, to će biti fantazija. Obično ovo jelo ne dodaju mrkvu i tikvicu, ali ja sam to uradila da dodam malo svoga štiha na svoj način, a vidjet ćete na kraju kako će to sve izgledati. Pišite da li vam se ovo jelo sviđa, ostavite like, komentar, pretplatite se. Hvala. Sad idemo sjeckat povrće. Zelena paprika jedna, isiječemo na kocke, na sitnije kocke. Potom ide crvena paprika i nju isto tako isiječemo na kocke. Sitnije naravno. I vidjet ćete kako je to jelo jednostavno, brzo, a savršeno i ukusno. Pripremite svojoj porodici ili za drage goste. Biće oduševljeni. Dodajem crveni luk. Ja sam upotrebio 3 srednje glavice luka. Vi možete kako želite. Luk daje sočnost jelu i mesu, tako da ne ostane suho meso, nego da ostane sočno, mekano. Ne morate ga sjeći na sitnije komade. Istopit će se sa mesom. Zatim dodajemo 2 mrkve, na kolutove siječemo. I to će dati baš pravu aromu. Prelazimo na tikvicu. Nju isiječemo isto tako na kockice.
Sada slijedi papričan. Njega također stječem na sitnije kose. Možemo malo skinuti kožu, da ne bude baš gorko, a neće ako je mladi papričan, ne bi trebalo. Sada siječem također paradajz, koskice. Možete to šeri, možete pelat, možete bilo koji, kakav želite. To će također dati sočnost jelu. Siječemo bijeli luk. Pošto je meni malo krupni, pa sam ga malo isjekla. Ne baš sitno, da se osjeti miris. Ubacimo meso koje smo marinirali samo sa uljem. Dok smo sjekli povrće. Ubacimo tepsiju, zatim povrće. I dodajemo začin. Idemo. Sol, posolimo. Otprilike kašika i po soli, pola kašike bibera. Začinske trave, talijanske, ljevena crvena paprika i maslinovo ulje. To sve promiješamo dobro, da se začini prožmu zajedno sa mesom i povrćem. Volite dobro izmiješamo, poravnamo, kašikom prvo, a zatim lagano rukama, da spremimo. Dolazi do stavljanja bijeli luk. I zalijevamo sa vodom, par kašika paradajza i rema. Posolimo malo, dobro izmiješamo i prelijemo preko našega jela. Sada ćemo naše jelo prekriti s papirom za pečenje koje smo prethodno namočili u vodi. Ide u pećnicu nekih sat vremena, prvo na 250 stepeni, a onda malo pred kraj smanjimo na 220, u zavisnosti od vaše pećnice. I evo šta smo dobili. Dobili smo jedno savršenstvo. Pogledajte to. Tu sočnost, tu kremoznost. Predivno. Pogledajte samo to. Te ljepote. Te sočnost.
Au. Što bi Turci rekli, vaj, vaj, vaj. Ako mogu ja, možete i vi. Napravite ovo divno jelo i obradujte svoje najmilije. Još jednom da vas posjetim, ostavite like, pišite da li vas ovo jelo sviđa, pretplatite se, hvala vam puno. Jer ja svakome jelu pristupam kao umjetničkom djelu. Zar ovo ne liči na remek djelo? Pozdrav i do sljedećeg videa, postanite mi živi, zdravi i veseli.